Dragi gledalci Hit televizije, u trenutku kada vi budete ovo gledali, već će nekoliko časova biti 2020. godina, odnosno već ćemo nekoliko časova biti u 2020. godini. A mi smo ovdje na ovom mjestu da bismo vam pokazali kako je izgledala posljednja noć u 2019. Nadam se da će vam se dopasti sve ono što budete vidjeli, počevši od događaja na trgu gdje svira Banja Lučka grupa, a onda i u restoranima i kafićima na području našeg grada. Dakle, odlučite se da naredne minute provedete u našem društvu, da gledate program Hit televizije i da vidite kako je izgledao Šamac u najluđoj noći 2019. I tako, dragi prijatelji, šetajući kroz grad, provjeravamo kako naši sugrađani dočekaju novu 2020. godinu. Znamo da su u društvu svojih najdražih, kako familije, tako i prijatelja, i da se jako dobro zabavljaju. A gdje je to sjajna zabava u Šamcu? Znamo da je uvijek u pizzeriji Space. Mi se nalazimo, dakle, pred pizzerijom Space. Ući ćemo unutra i provjeriti šta se tamo dešava. I ovdje u ovom lijepom restoranu Space je Almir sa svojim društvom. Vidimo da je trpeza lijepa, muzika je super. Pa kako se tebi čini, da li uživaš, da li je atmosfera baš onakva kakva treba da bude pred doček nove godine? Pa jeste, super atmosfera, znači super, što kažu, kako sebi napraviš, tako jeste. Znači, super, sve je saman, hrana je super, društvo je ugodno, vino ima, svega, piće, znači super sve. Kaži mi, kako je tebi bila ova godina i kakva su očekivanja u 2020. Šta bi poželio svojim sugrađanima i inače ljudima dobre volje? Pa eto, poželio bi puno posla, para, sreće u životu, hvala Bogu, ja za sad svega imam i to je to. Dobro, dobar provod i srećna ti nova godina. Hvala lijepa također. Ja se nažem ljubavi, na odna oke očuravi i prijatelja zaboravi. Ljubav je stari.
dalje od sato i nikad nije bila zato žena ispod njih čudljivo što uzmio i uzmolo nema Sinoj sam, sinoj sam ona kada je popio zbog sebe nisam ga skopio Sinoj sam, sinoj sam Dok traje ova sjajna muzika u restoranu pizzeriji Space. Sa nama je jedna lijepa dama koja je jako vesela. Kako je ime? Dobro večer, ja sam Tereza od Nedima Skenderovića, naše poznata muzičara supruga. Ovim prilikom želim da čestitam svim Šamčanima, porodici i prijateljima sretnu novu 2020. godinu i puno sreće, zdravlje i veselja ovdje u ovom predivnom restoranu Space. A neko kaže mi, evo, ovdje si u ovom lijepom restoranu Space, kako ti se ovdje dopada, kakva ti je atmosfera? Naravno, ciljno ste ovdje, čini mi se da je vaš suprug i ovdje bio prilično domaći. Jeste, baš tako, on je već naredne par godina ovdje svirao. Da, nažalost, ove godine smo došli kasno, gospođa je već bila nekoga rezervisala, ali evo, ovdje je jako predivno, znači, nema razloga da dođemo i kao gosti ovdje, jer se osjećamo jako ugodno, jako lijepo u atmosferi ovdje. Sa nama je Ljilja, došla je iz Njemačke ovdje u Space, pa da čujemo kako se ovdje osjećaš, da li uživaš? Uživam, sve lijepo mi je, hrana je dobra, ljudi su svi dobri, moji stari prijatelji, poznanici, moja rodbina, familija, moj muž je ovdje sa mnom. Prelijepo je. Evo, ja ću te zamoliti tako slatko i veselo da kažeš svoje čestitke svim ljudima dobre volje. Cijeloj našoj Republici Srpskoj želim poželjeti sve najljepše od srca za novu godinu, božićne praznike i redom i drugim ljudima širom svijeta. Još jedno itekako poznato mjesto u Šamcu, poznato širom ove naše Posavine pa i dalje, grčki restoran Meteora, jedno sjajno mjesto u koje rado dolazimo i svake godine na neki način pokušavamo da vam dočaramo atmosferu koja je ovdje zaista na visokom nivou na dočeku nove godine. To ćemo upravo uraditi i sad. Pođite sa nama jer vodimo vas u carstvo dobre muzike i sjajnih specijaliteta. Thank you.
li vi imate neku specijalnu čestitku za vaše goste? Šta biste rekli gostima i posjetiocima? Pa ništa posebno. U ime restorana Meteora Šamac, to je grčki restoran poznat diljem regije cijele, jednostavno bih poželio da budu u ovoj narednoj 2020. godini opušteni kao što smo opušteni mi u našem restoranu, i kad im god treba opuštanje mogu doći kod nas. Nama će biti drago da ih ugostimo, mi smo vesele prirode i nadam se da ćemo uspjeti prenijeti na njih baš tu veselost. Sretan vam svima, nova 2020. godina, živjeli! Sanja, ti se redovno u Meteoriji i dočekuješ novu godinu, jel da? Ja dolazim iz Holandije svaku godinu ovdje da napunim baterije. Meni je ovdje prekrasno. Muzika, posluga, društvo, sve. Jel da da je iz godine u godinu sve bolja atmosfera? Boga mi jeste. To mi daje nadu da će biti nešto s našeg Šamca. A reci mi, Obo, šta bi ti poželjela sugrađanima, odnosno Šamčanima i svim ljudima dobre volje? Pa ja bih poželjela prvo puno zdravlja, sreće, da uživaju u malim stvarima kao što sam i ja naučila po stare dane. Evo još jedan veseo gospodin ovdje u Meteori. Veselo, jel da? Ma naravno, naravno. Vidjeli smo da si odigrao kolo, što znači da ćeš ući u novu godinu raspjevano i razigrano. Kako je za tebe bila 2019. i kako su očekivanja u narednoj godini? Pa u 2019. bilo je veselo, puno, a nadam se u 2020. da će biti još veselije. Da bude puno zdravlja, sreće i veselja svim gledalcima naše televizije. Inače, da li u Meteoru redovno dolaziš? Da li u Meteoru redovno dolaziš? Da li si s razlogom izabrao? Zašto si izabrao Meteoru? Naravno, uvijek rad gost ovdje, a i rado primljen gost. Znači, atmosfera je onakva kakva tebi odgovara? Naravno, prelijepo je ovdje, vidite i sami da gosti igraju, pjevaju, veselije se, ono, prelijepo. Dragi prijatelji, kao da je juče bilo kada smo načelnik i ja sjedili upravo na ovom mjestu i razgovarali o tome kakva će nam biti 2019. godina, a evo nas na kraju 2019. godine i pričamo o tome kakva nam je bila 2019. Znate kako, ove večer ne treba o problemima pričati, pa ću ja držati te krilatice. 19. je bila mnogo teža nego što sam prije godinu dana ovdje rekao u razgovoru sa vama. Ali evo, hvala Bogu, izlazimo iz 19. godine sa zaista jednom iskrenom željom. A to vidim da se ovih posljednjih dana ovdje i na Zimskoj čaroli i na Ušću, i vidim da su ljudi osjetili ovih godina da trebaju nešto i da daju za Šamac. Vidim da se okupljaju oko određenih manifestacija koje organizujemo ovdje u gradu. Vidim da opština apsolutno uspijeva da se suoči sa svim problemima i da nalazi rješenja. To je vrlo teško u ovim okolnostima. Ali da ne bi ja zamarao večeras u pitanju nova godina, jel tako? A i da bi vi mogli otići negdje da proslavite novu godinu. Ja ću poželjeti malo više međusobnog poštovanja među ljudima. Poželjet ću da u 2020. godini
ljudi koji jednostavno zaslužuju da u ovoj zemlji budu na određenim pozicijama, dostignu to. Poželjet ću da ljudi koji zaista imaju časne namjere, bez obzira kojoj političkoj partiji ili je pripadaju, budu dio tima koji će povesti Republiku Srpsku napred. Siguran sam da takvih ljudi ima, siguran sam da im treba dati šansu. A da bi bilo sve to, naravno, ono na što se uvijek u životu vraćam, a to je i na što potenciram i svi ljudi zdravog razuma, a to je mir, zdravlje i prosperitet svih ljudi, ne samo u Šamcu, nego i cijeloj Republici Srpskoj. Mnogo nam ljudi odlazi. Svaka nova godina je manje ljudi. To je ono što trebam da zaželim u 20. godini. Da što manje ljudi uzme torbu i ode odavde, da što više ljudi ostane ovdje i da da svoj neki doprinos, ne samo razvoju Šamca, nego i cijele Republike Srpske. I načelnici i vlasti mijenjaju i odlaze, ali osjećaj da ste Šamčanin je nešto što je trajna kategorija. To je sjajno rečeno. Načelniče, evo ja ću iskoristiti priliku s obzirom da se nalazimo na slavlju, da nam je lijepo piće, jelo, dobra muzika. Koja je to pjesma koja vas razgali ovako i uz koju kažete, e pa neka ide sve dobra? Ja mislim da je malo oni na području opštine Šamac koji to ne znaju. Pukni Zoro i Romanija. E sad, poštovani gledalci, želim da vam kažem da je načelnik tu, proslavlja i dočekuje ovu novu godinu, ali isto tako želim da vam kažem da je pod virusom, ne baš gripa, ali preklađen jeste. Žrtvovaću. Da. Ja ću se žrtvovati, rizikovaću, čestitat ću načelniku novu godinu, pa makar ja pasovala ovaj virus gripa. Načelniče, čestitam. Ja prvenstveno želim televiziji da sarađujem u ovoj 20. koja će biti puna iskušenja, ali sam siguran da ćemo sarađivati. Mnogo sreće vama i vašem saradniku, ili živi bili, zdravi, srećna svim građanima opštine Šamac i Republike Srpske. Živjeli. Živjeli. Hvala vam. Bajkeri provode ove noći u restoranu Meteora. Evo vidite, skupili smo se ovdje u divnom društvu, divna muzika, sve super. Šta da kažem, sve super. Nema. Kakva su ti očekivanja u narednoj godini? Sve najbolje. Sve najbolje, da nam ide dobro, da se družimo, da se sastajemo, da se volimo. Sve najljepše. Kakva je atmosfera ovdje? Da li ti odgovara? Evo vidite i sami sve divno, veselo, družimo se, lijepo, stvarno lijepo. Ništa, sreća ti nova godina i da se sretnemo negdje na nekom bajkerskom skupu. Hvala, ako Bog da, vidimo se i sve najljepše i vama i vaše televizije. Sreća ti nova godina i lijepo je vidjeti te ponovo na jednom ovakvom mjestu. Šta bi ti, kao što to inače znaš, lijepo rekla našim sugrađanima? Evo ovako, pošto je prošla godina bila za mene lično jako ružna i zato sam večeras jako vesela, želim svim sugrađanima i svim ljudima dobre volje sretno novu 2020. puno zdravlja, puno srce, pun novčanik i punu kuću dragih ljudi. A za Bosanski Šamac volila bi da što manje mladi pakuju kofere da odlaze.
želim vam stvarno od srca puno, puno, puno zdravlje, jer zdravlje je sve na svijetu. Želimo svako dobro. Kaži mi, kakva je atmosfera? Da li ti odgovara sve ovo ovdje? Da li se dobro zabavljaš? Atmosfera je odlična. Svaka čast organizatoru. Trenutno smo, ove godine smo se odlučili za kafić cinema. Muzika je isto dobra. Želim svima sve najbolje. Sretnu novu 2020. Hoću da te pitam, kako ti je bila 2019. i kakva su očekivanja u ovoj novoj godini? Trebalo bi da bude dobra, a i mi u njoj svi mnogo bolji ljudi. 2019. je bila, dobra je bila godina. Nadam se da će 2020. biti još bolja i svaka naredna još bolja.
Ništa, upravo je to ono što želimo i tebi i svim tvojim prijateljima i naravno našim sugrađanima i gledaocima. I uživaj dalje. Hvala također, sve najbolje svima. Lako smo sami, lako ko nas, sačuvaj ljubazanju, u meni nađi spas, ono, dovoljan je jedan znak, učit ću sve, ne treba ne s tobom vlak, baš me briga što si je, tak je vane sati, za nebi je da ne bude dobro sa mnom, ona neće znati, da su bili zajedno, tak je vane sati, na svojom da bude na ovom slovo, voljela bi znati. Sada znam da nemam razloga, predugo bježim od tvojeg pogleda i sa njom. Ja smo sami, rako ko ne zna, sačuvaj ljubav za nju, od mene nađi spas, ono, dovoljan je njeno znak. Nova godina, svako hvala. Dobro. Hvala, također i vama sretna godina, Hit televiziji, gledaocima i svima koji nas večeras prate i gledaju. Kakva je atmosfera ovdje u Sinemi? Ovdje je jedna prelijepa atmosfera, kao što vidite, intimno društvo, lijepo muzika, sve i jedan lijep ambijent da dočekamo novu 2020. godinu. Ima li neka specijalna pjesma koja će večeras da bude svirana samo za tebe i tvoje društvo? Nešto što baš onako pogađa u srce? Pa dobro, ima mnogo pjesama i onda znaš, teško je odabrat baš najbolju, ali kad je lijepo društvo i lijep ambijent, onda svaka je pjesma lijepa i dobro došla. U svakom slučaju, ono što vam mi želimo kao Hit televizija, to je svako dobro i da 2020. bude mnogo bolja nego ova 2019. A sigurno da vam kažem, nemoj sad da pričamo o zdravlju, ono je uvijek na prvom mjestu. Ja kažem, u novoj godini uvijek poželim jedne poručno, jedno blagostanje, ambijent, jedan lijep, da bude sretan i sve. Ne treba biti uvijek i materijalno pa da bude ono lijepo i sretno, uglavnom, znači pozitivna jedna energija i to nam svima treba. Check it!